Prije par dana saopćenjem za javnost oglasio se Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine, a u vezi sa 600-godišnjicom od usvajanja zakona o radu u federaciji. Kako ističu sindikalci koji su se protivili usvajanju zakona, isti je nastojao potpuno oslabiti položaj radnika u našoj zemlji. Upravo tim povodom razgovaramo u nastavku sa Lejlom Čaušević-Sučeska iz Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. Dobar dan, da li se čujemo? Dobar dan vama i svim vašim slušateljima. Evo, oglasili ste se sa općinjem za javnost nedavno u vezi 6. godišnjice od usvajanja zakona o radu. Na šta ste stavili fokus i kakvo nam je stanje sa radničkim pravima? Pa kao što znate, vjerovatno i većina slušatelja će se sjetiti da je bila velika drama oko spomenutog tog zakona o radu, gdje u principu se u javnosti kolalo nekoliko verzija teksta zakona i na sam dan kada je vlada Federacije Bosne i Hercegovine tada proslijedila u parlament tekst zakona, u suštini niko nije znao koji je u stvari tekst zakona, međutim sve one verzije koje smo mi u sindikatu imali su bile takve da su u stvari išle na štetu radnika. Mi smo upozoravali da sve ono što se koristi kao argument od strane vlade Federacije Bosne i Hercegovine, a zašto bi se zakon trebao usvojiti, prije svega povećanje broja zaposlenih, investicije, zaštita radnika će se povećati, primanja će se povećati i slično, da se ništa od toga neće desiti, nego da ćemo u stvari doživjeti, evo, nažalost, ono čemu svjedočimo sada, a to je da u suštini stopa nezaposlenosti nije smanjena, da je ona i dalje među najvećima u Evropi, ako ne i na samome vrhu, da imamo, da nije bilo nikakvih velikih investicija, da nažalost smo jedini dio Evrope gdje nemamo u ovom trenutku zakonski regulisanu minimalnu platu, bez obzira što je to obaveza vlade Federacije Bosne i Hercegovine i po tom zakonu o radu koji je tada usvojen, a i po konvencijama Međunarodne organizacije rada koje je Bosna i Hercegovina ratificirala, imamo gotovo 70% radnika koji u ovom trenutku rade za platu do 650 konvertibilnih maraka, dok su troškovi života iz mjeseca u mjesec oko 2000 konvertibilnih maraka, da radnici rade u najčešće vrlo nehumanim uvjetima. Evo, pandemija je donijela sa sobom i neke nove izazove, a kao kruna svega u stvari da više nemamo ni općeg kolektivnog ugovora koji u suštini, pored zakona o radu, ključni dokument za zaštitu prava radnika, samim tim nemamo ni većine granskih kolektivnih ugovora, pardon, u kojima se u stvari definišu materijalna prava radnika, znači visina plata, naknada i svega ostaloga što im pripada kao radnicima. Jel? Tako da, evo, danas je situacija upravo onakva kako smo mi, nažalost, sada upozoravali da će biti, ništa od tih obećanja koja su tada iznošena u javnost od strane kako izvršne vlasti, tako velikog broja i poslodavaca koji su podržavali zakon o radu, nije ispunjena i situacija je takva kakva je. Ima li nade, evo, da se u skorije vrijeme nešto promijeni i šta bi hitno trebalo već danas da se promijeni? Ima li nade? Nade generalno mora uvijek postojati. Ono u principu koliko će se i da li će se što promijeniti ovisi prije svega od spremnosti onih koji donose odluke, evo u ovom slučaju u Federaciji Bosne i Hercegovine, da preuzmu na sebe odgovornost za koju ih u konačnici mi građani i biramo na ta mjesta na kojima jesu i zašto primaju redovno vrlo visoku platu u odnosu na primanja većine radnika u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ono što bi se definitivno trebalo hitno promijeniti jeste, evo, da su usvojili neke izmjene i dopune zakona o radu koje smo mi kao Savez sindikata predložili parlamentu federacije i što su dvije parlamentarne komisije prihvatile uprkos protivljenju vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Treba se hitno donijeti zakon o minimalnoj plati ili odluka na nivou vlade Federacije Bosne i Hercegovine da se ta plata definiše u onom iznosu koji mi tražimo već evo godinu i po, skoro pa dvije, a da je to to jeste da ona bude u iznosu od 1000 konvertibilnih maraka, da se na taj način negdje i ljudima vrati bar djelomično vjera u to da vrijedi ostati ovdje, da vrijedi ostati
u Bosni i Hercegovini, da ne trebaju ići odavdje i da ono što ulože kao trud i vrijeme na radnim mjestima, da će ono biti valorizovano kroz platu koja će njima i članovima njihovih porodica omogućiti dostojanstven život. Da svjedočimo svakodnevnom skoro odlasku cijelih porodica van naše zemlje, nekako našu državu posebno je pogodila, kao mislim cijeli svijet, ali posebno našu državu je pogodila pandemija, i tu su nam radnici u velikoj mjeri oštećeni, mnogi su ostali bez posla. Imate li neke konkretnije podatke zapravo kolike su nam posljedice? Pa ono do koji vrlo je teško, znate, doći do tačnih, egzaktnih podataka kada je riječ o broju radnika koji su izgubili svoje radno mjesto. To je prije svega zbog činjenice da, nažalost, u Bosni i Hercegovini veliki broj radnika radi u takozvanoj sivoj ekonomiji, znači oni nisu prijavljeni, a mnogi od njih su ostali bez posla. Onaj podatak do kojeg smo mi došli kao posljednji je da je oko 40.000 radnika ostalo bez radnih mjesta tokom pandemije. Ono što je također problem je da, na primjer, su radnici koji su imali tu sreću da ostanu zaposleni tokom pandemije, da su oni izloženi bili nekim novim vidovima pritisaka, mobinga i svega ostaloga, a isto tako došlo je do toga da je velikom broju radnika smanjena plata ili je ta plata postala neredovna. Znači, imate kompaniju u kojima je broj zaposlenih ostao isti, međutim primanja radnika u tim kompanijama nisu ista. Tamo gdje je poslodavac bio spreman razgovarati sa sindikatom, odnosno u kompanijama gdje postoji organizovan sindikat, bilo je slučajeva gdje je postignut dogovor između poslodavca i sindikata da se radnicima na jedan tačno definisan vremenski period doista smanje primanja, kako bi se održalo poslovanje te kompanije u vrijeme pandemije, jer činjenica jeste da su i poslodavci bili izloženi potpuno nekim novim uvjetima rada, uslovima igre na tržištu rada, poslovanja u vrijeme pandemije, ali da se nakon isteka tog vremena radnicima, da li obročno, da li jednokratno, isplati sve ono što im je bilo umanjeno u periodu za koji su se dogovorili. Međutim, tamo gdje nije bilo sindikat, tamo gdje nije organizovan sindikat ili tamo gdje nije bilo volje poslodavaca, vrlo često su poslodavci jednostrano donosili odluke da se radnicima smanji primanja ili su primanja postala neredovna. Mnogim radnicima su prekinuti ugovori na neodređeno radno vrijeme, pa su im ponuđeni neki ugovori sa promijenjenim uslovima, prije svega ugovori na određeno vrijeme, tako da i to dovelo radnike u neku dodatnu tešku situaciju sa povećanim rizikom od gubitka posla, te nesigurnosti, da li će ostati na radnom mjestu, da li će primiti platu, ako je prime, u kojem će iznosu ona biti, a sve to u vrijeme kada negdje svi mi kao građani smo izloženi tom nekom strahu od nepoznatog, od toga šta ovaj virus znači, koliko je opasan. Činjenica da smo, nažalost, većina nas imali i u porodicama i u krugu prijatelja, poznanika i gubitke dragih ljudi uslijed oboljenja od ovog virusa. Tako da mislim da su radnici u ovom trenutku, ne samo radnici, već i penzioneri, njih uvijek negdje moramo kao naše bivše članove sindikata, bivše radnike, stavljati u isti u ravan sa radnicima, ili njihova situacija nezahvalna. Mislim da su u ovom trenutku nikad težoj situaciji. Da, definitivno, nekako svi su pogođeni trenutno situacijom, inače teška je generalna situacija u našoj državi i godinama, sad nas je ovo sve nekako još više unazadilo, evo i potrošačka korpa je sve skuplja, troškovi života sve veći, a plate ostaju minimalne, čak se i smanjuju. Imate li evo neke možda podatke o potrošačkoj korpi, koliko se zapravo ona povećava? Pa potrošačka korpa već u prilike, pa nekih posljednjih godinu do godinu i pol dana je negdje u kontinuitetu u iznosu oko 2000 konvertibilnih maraka. Naravno, s obzirom da mi kada pripremamo te, nego što objavimo te podatke, doista obilazimo i trgovačke centre i upoređujemo cijene artikala, istih artikala, kako bi u stvari mogli pratiti kontinuitet, imati taj kontinuitet praćenja
cijena i obezbijediti tačnost podataka. Ona iz mjeseca u mjesec pušte mjeseci tokom godine kada ona je negdje znatno viša, na primjer vrijeme augusta, septembra kada djeca kreću u školu, s obzirom da mi radim obračun troškova života jedne četvoročlane porodice u kojoj imate dvoje djece, od kojih je jedno u srednjoškolskom uzrastu, a drugo ide u osnovnu školu. Znači, moram uzeti sve to u obzir. Tako da ti troškovi su kontinuirano negdje oko 2000 konvertibilnih maraka, dok je prosječna plata oko 950 do 990 konvertibilnih maraka je ona varirala. Međutim, ponavljam, i onda u stvari pokrivenost potrošačke korpe prosječnom platom se kreće negdje od 42 do, mislim da je u jednom mjesecu ta pokrivenost bila blago iznad 50%, 50,05 ili ovako nešto. Znači, ti podaci su ono što govori zvanična statistika kada je riječ o prosječnoj plati, evo što govori sindikat kada je riječ o potrošačkoj korpi. Međutim, ako uzmete u obzir, da kao što rekao, najveći broj radnika prima platu koja je znatno niža od te prosječne plate, onda je pokrivenost troškova života onim što radnik doista prima mnogo, mnogo negativnija. Pri tome u potrošačkoj korpi nemate nikakvih luksuznih artikala, to su prosto stvari koje su negdje najosnovnije stvari za preživljavanje jedne porodice. Kako ljudi preživljavaju u Bosni i Hercegovini, odnosno u Federaciji Bosni i Hercegovine, je doista nešto što predstavlja već u međuvremenu fenomen, koliko to god možda u ovom trenutku grubo zvučalo, jer kontinuirano iz mjeseca u mjesec najveći broj radnika doista ne može sebi i članovima svoje porodice priuštiti više ni oni najosnovnije stvari za život. Da, samo ti ljudi nažalost znaju kako preživljavaju u ovom teškom vremenu, jer su podaci poražavajući, a mi moramo živjeti. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vaše vrijeme i bili gošća Radio Tuzla i hvala za sve ove informacije koje ste nam predočili. Hvala vama. Evo ja se iskreno nadam da će nam nekada u skorijoj budućnosti doći neka svjetlija vremena, s obzirom da doista živimo u zemlji koja je onako Bogom data i imamo tolika prirodna bogatstva, toliko smo u suštini bogata zemlja i država i plodnom zemljom i prirodnim resursima. Imamo ljude koji doista su vrijedni radnici, koji su kvalitetni radnici, kvalifikovani radnici. Prosto je tužno i žalosno da u suštini nadležni, oni koji su odgovorni u ovoj državi, ne shvataju koliko u stvari nama negdje malo treba da bismo uspostavili jedan onako sistem ravnopravnosti u kojem će ljudi raditi i nastaviti raditi odgovorno kako to sada rade, za taj rad biti adekvatno plaćeni i zbog toga negdje ostajati, živjeti ovdje. Ne treba nam puno, samo malo dobre volje, samo malo spremnosti da se negdje prevaziđu neki lični interesi, da se po strani ostavi različiti lobiji i da se doista okrenu onima koji u suštini i stvaraju kapital u ovoj državi, a to su radnici. Bez radnika nemate poslodavaca, nema punjenja budžeta, nema troškova, nema kupovine, kupovna moć je sve manja i manja, tako da to jeste jedan krug u kojem radnik predstavlja glavnu kariku i doista bi se trebalo konačno posvetiti malo više pažnje onome u kako ti radnici žive, kakav je njihov položaj i dati im prosto malo više pažnje i malo, dati im u stvari samo ono što zaslužuju, ništa više i ništa manje od toga. Da, tako je, upravo ste. Nadati se evo da će nam doći neko bolje vrijeme od ovoga kojem sada svjedočimo. Hvala najljepše što ste izdvojili vaše vrijeme za Radio Tuzla. Hvala vama i srdačan pozdrav svima.